Oveče se srijede u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula, održati premijera predstave Istrati Mila Materina. Autorski projekt Roka Olafa Pečečnika govori o istarskoj prošlosti, fokusirajući se na ljudske sudbine koje su na vjetrometini povijesti tog kraja doživjele i vlastite turbulencije. Mi smo stvarno htjeli uloviti taj osjećaj Istre. Ne? Pokušavali smo je definirati, vidjeli smo da je to dosta teško kako opisati Istrijane, kako prikazati Istrijane, i shvatili smo da je to taj nukleus kojeg treba osjetiti. On se ne može opisati, to je igra oksimorona. U predstavi sudjeluje 5 profesionalnih glumaca, 10 članova kulturno-umjetničkog društva Mate Bolota, te kantautorica Elis Lovrić. Njezino glazbeno stvaralaštvo, koje je od Istre neodvojivo, ujedinjeno je u lik koji je postavljen kao personificirana Istra. Ja sam doživjela nevjericu kad me nazvao prvi put, jer nisam mogla vjerovati da tako mlad čovjek tako emocionalno razmišlja o svim slojevima Istre. I zašutila sam, on možda i dan danas misli da sam ja bila, ma ko ću prihvatiti, ko neću prihvatiti. Ne, u biti me kupio odmah. Konferenciji za medije prisustvovale su i dramaturginje Antonela Tošić i Tamara Damjanović. Scenograf je Branko Hojnik, kostimografkinja je Matea Bendeti, a oblikovatelj svjetla Dario Družeta. Istrati Mila Materina predstava je iz programa Čakavska scena, koju INK intenzivno njeguje već 15 godina. I ovaj mnogobrojni autorski tim i izvođači koji su mahom, osim jednog glumca, svi sa raznih strana i Hrvatske pa i susjedne Slovenije, i po meni je zanimljivo uvijek vidjeti kako nas drugi vide, odnosno što je njima važno u onome kako percipiraju Istru. Premijera predstave Istrati Mila Materina bit će izvedena u Istarskom narodnom kazalištu u Puli ove srijede sa početkom u 20 sati, a dvije reprize na rasporedu su u četvrtak i petak 26. i 27. svibnja, također u 20 sati.